Prema podacima UNICEF-a u Hrvatskoj je trenutno više od 60.000 gladne djece. Alarmantni podaci sa sobom vuku pitanje. Tko je odgovoran pomoći toj djeci? I to su podaci o kojima bi brigu trebala voditi država, odnosno resorno ministarstvo. Upravo je Ministarstvo socijalne politike i mladih raspisalo natječaj za dodjelu 24 milijuna kuna. Udrugama koje će prijaviti projekte za osiguravanje prehrane tijekom boravka u osnovnoj školi, djeci i socijalno ugroženih obitelji. Navedeni javni poziv izazvao je val kritika na račun resornog ministarstva. To je naprosto jedno nerazumijevanje socijalne skrbi u Hrvatskoj. Mi svake godine dajemo oko 3,5 milijarde kuna na određena socijalna prava građanima. Od toga samo 74 milijuna kuna ove godine je osigurano za jednokratne novčane pomoći. Udruge godinama pružaju pomoć i beskućnicima i onima koji su siromašni i starijim osobama i osobama s invaliditetom. Predsjednica Laburista u Saboru je prozvala ministricu Opačić izjavivši da siromašna djeca moraju biti obveza države, a nikako obveza nevladinih udruga. Pita se postoji li dovoljno kontrole novca koji se troši bilo kroz humanitarne akcije ili projekte javnih natječaja. Pokazalo nam se već u nekoliko navrata da određene udruge za određene projekte dobivaju ili dobiju nekakav novac na javnim natječajima, u međuvremenu novac nestane i ostanu u problemima ne samo udruge nego i korisnici tih socijalnih pomoći. To smo imali slučaj i sa asistentima u nastavi i sa osobnim asistentima, na kraju krajeva i sa financiranjem sigurnih kuća diljem cijele Hrvatske. Mi tu imamo kontrolu. Mi smo u prošloj godini više od 2,5 milijuna kuna vratili sredstava nazad zbog toga što smo u kontroli vidjeli da udruge ne troše sredstva onako kako je trebalo po projektu. A kad su u pitanju humanitarne akcije, tu smo evo donijeli ovaj novi zakon, on je sada u saborskoj proceduri i ubrzo će biti donesen, dakle i tu ćemo uvesti reda. U zraku ostaje visjeti tko će prikupljati podatke na temelju kojih će se doznati koje dijete treba prehraniti u školi. A ukoliko će to činiti centri za socijalnu skrb, čemu onda davanje 24 milijuna kuna udrugama? Ko će prikupljati podatke i ko će davati podatke o tome da li je dijete gladno ili nije? Podaci postoje u centrima za socijalnu skrb koji su evo diljem Hrvatske rasprostranjeni. Novac koji se sada daje na javnom natječaju je novac ministarstva socijalne politike i mladih i najlogičnije bi bilo da centri koji imaju podatke o slabim imovinskom stanju korisnika te podatke dostave u školi, da škola da centrima podatak o broju djece. Imate ljude koji nisu u sustavu socijalne skrbi iz razno raznih razloga. Neki čak niti ne žele, dakle puno prije će primiti pomoć od udruge nego što će otići u centar za socijalnu skrb i zatražiti tamo pomoć. Prema tome, ovih 24 milijuna kuna su lutrijska sredstva, ne proračunska nego lutrijska sredstva koja mogu ići samo putem udruga i na taj način smo ta sredstva usmjerili prvenstveno ka udrugama koje se već godinama bave humanitarnom djelatnosti. Inače, prijave za prehranu djece mogu se podnositi do 13. travnja, a za pomoć obiteljima i integraciju socijalno osjetljivih skupina do 27. travnja ove godine. No osim što žalosti činjenica da su neka djeca u Hrvatskoj gladna, njih čak 60.000, još je žalosnije što im sama država, koja bi trebala biti temelj osiguranja budućnosti djece, u vlastitom resoru ne može pomoći, već alternativu za borbu protiv siromaštva i socijalne isključenosti traži negdje drugdje.